kako teku pripreme za Uskrs? Pa pripreme za Uskrs teku skromno sa porodicom i najuže, ništa više. Pa još nismo počeli, od petka. Pripremamo se koliko možemo, znači, to očekujemo da deca dođu, to je sve što mogu da kažem. Pa ove godine Uskrs će biti nešto skromniji i moguće ćemo ga proslaviti tek nakon što ova situacija cijela prođe.